gospođo Zorica, vi znate od samog početka, ako ovdje mislim, pratite, svaki gest, svaki njen savjet, uvijek sam tu pomagao, obraćao se najbolji, na onaj način, najbolji koji može. Nikad nisam iz prodavnice, nikad, znamo na šta mislim, na nominacije ili nešto drugo, nikad nisam ni spomenuo, znači stvarno sam i poštujem je. I nakon moje odluke, jel, da treba se, jel, i promijeniti, ja sam njoj rekao da bila je prošli put lider, ona to super radi, odlično, ali da mlađim evo, momcima da dajem priliku, da se oni dokažu, vjerujem u njih, znam jel da i oni to mogu, što ne dat nekom priliku, ovo je samo igra. Tu se naljutila i rekla kao u smislu nemoj se meni obraćati. Što je stvarno baš nekorektno, ako se sjeti, ako se vrati, dosta lijepih stvari je doživjela i samo poštovanje je doživjela s moje strane. Ni jednu ružnu riječ, ni jedno ogovaranje, ništa. A stvarno nije to način da, ili nije lijepo da kaže na taj način kao nemoj sa mnom razgovarati radi moje odluke, što sam donio da mlađi momci, jel, da njima damo priliku.